Science Sasso otvara svoja vrata od 26. do 29. 10. i s ponosom najavljujemo evo našu 20. godišnicu kroz koju smo prošli i pratili u stvari graditeljstvo od one ekspanzije koja se događala pa evo i do velike gospodarske krize u graditeljstvu. Međutim, zajednička nit svih ovih 20 godina je business to business platforma, odnosno mogućnost svim našim izlagačima i partnerima da nađu svoje partnere u Splitu da naprave svoj iskorak prema tržištu. Grad već godinama podupire Science Sasso i znali smo i vidjeli smo da je industrija sajmovanja ili sajamska industrija bila pogođena i zato smatram da jedinice lokalne samouprave trebaju poduprijeti ova značajna okupljanja izlagača, gospodarstvenika, jer vidimo da je Science Sasso postao simbol na neki način ovog poslovnog okupljanja ove industrije. Kupili smo u Splitu na 20. međunarodnom sajmu Sasso oko 620 brendova koje predstavljaju izlagači i su izlagači iz 6 zemalja. Gospodarska komora, znači jedan od temeljnih zadataka, odnosno funkcija Hrvatske gospodarske komore je podržavanje sajamske aktivnosti, ponajprije kroz organizaciju i sufinanciranje nastupa članica na kako domaćim, tako i inozemnim sajmovima. Od samih početaka sajma Sasso, Hrvatska gospodarska komora prati i podupire. Sajam Sasso uvijek prati i trendove što se događa na različitim poljima. U Hrvatskoj to je u suradnji sa Hrvatskom gospodarskom komorom skup građevinara gdje ćemo popratiti cijelu tu priču o nedostatku radne snage, o tom hrvatskom paradoksu da je jako puno građevinara na burzi, a da se niko ne javlja na natječaje. Naravno, kako mi smo u suradnji i sa gradom Splitom i sa ostalim institucijama. Gradu Splitu se događa veliki boom u smislu turizma i naravno da grad Split kao takav na ovom skupu ćemo nastojati sa arhitektima, urbanistima iznaći rješenje kako pomiriti tu ekspanziju i same prostore grada. Ono što Split i grad Split podržava je svakako i bit će i sudionik na raznim stručnim konferencijama. Želimo puno uspjeha i suradnje. Smatramo da sajamska industrija znatno doprinosi i različitim aspektima razvoja grada Splita. To je naravno utječe na turizam, punjenje smještajnih kapaciteta u van turističkoj sezoni i na neki način utječe na cjelokupnu potrošnju grada Splita, a i okolice. Naši izlagači su se pobrinuli za brojne i vrijedne nagrade. To je grafički tablet, UPS za kućanstva i za urede, imamo set za ličenje, imamo i bušilice razne, kao i idejno rješenje kako preurediti stan.